Pa ljudi moji, di ste vi meni, dobar dan. Htio sam napraviti samo jedan video da vas obavijestim da odlazim na Gamescom. Danas je ponedjeljak, danas odlazim i bit ću tamo sve do četvrtka. Gamescom je naravno, za vas koji ne znate, najveći sajam gaminga na svijetu. Ni snimke koje sada gledate su snimke koje sam ulovio kad sam bio na Gamescomu prošle godine, dakle Gamescomu 2016. Nisam te snimke nikad podijelio s vama, ali volim snimati uokolo što god vidim zanimljivo, pa sam ih snimio naravno i zadržao na hardu i evo sad prilike da vam ih i malo pokažem. Ono o čemu više volim pričati, osim samih butova i hostesa na sajmu i tako dalje, jesu zapravo same igre, tako da kada se vratim kao i prošle godine, pisat ću vam o tome i pričati u videima što sam igrao, što sam sve vidio i kako su mi se te igre svidjele. Već znam da ću isprobati neke zanimljive nove nadolazeće igre poput Wolfensteina 2 i Call of Duty, a World War 2 i još neki naslova, neću sad odmah sve karte otkriti, ali očekujte neke zanimljive videe s Gamescoma, ravno iz njemačkog grada Kelna, ovih dana na HCL-u. Tako da, to je to, pratite HCL.hr za vijesti s HCL-a, s Gamescoma zapravo, šta sam rekao, vijesti s HCL-a, jesam ja potpuni moron. Vijesti s Gamescoma, bit će ih na HCL-u redovito, naša ekipa ostaje u Hrvatskoj pisati vam sve te vijesti. Nastavite pratiti i naš Instagram gdje ću, jer mi je tako najlakše, redovito bacati neke fotke i videe ravno sa sajma i tamo stvarno imate svašta za vidjeti po tim velikim butovima, od cosplayera do ogromnih butova, vrlo, vrlo skupih butova za nadolazeće igre, ogromnih kipova iz raznih igara i tako, svašta nešto zanimljivo. Sve ću vam to probati posnimit malo i poslikat za svoje vrijeme na Gamescomu, tako da pratite @hclhr na Instagramu, pratite HCL Gaming portal na Facebooku i naravno naš glavni portal www.hclhr za vašu dnevnu dozu vijesti. A nakon što se vratim tamo negdje oko petka, subote, nedjelje ovog tjedna, očekujte naravno, pa čujte jedan podcast, mislim da bi bilo vrijeme da ja i Zoran malo popričamo o tom Gamescomu i što sam tamo sve vidio, a onda i neke moje impresije, dojmove i tako dalje o igrama koje sam tamo stigao isprobati. Tako da eto, vidimo se uskoro ponovno, bit će određenih videa i u ovom periodu dok sam u Njemačkoj jer sam ih pripremio unaprijed, pa nastavite pratiti naš YouTube kanal svakako. Nadam se da ste pretplaćeni već, ako niste, udarite taj subscribe dugmić na YouTube-u i nemojte zaboraviti na notification dugmić pokraj njega, ono zvonce. Također lajkajte ovaj video ako vam se svidio kao i uvijek i pretplatite se ako još niste. Vidimo se ljudi, bok!